blagovaonica je jedini galerijski prostor koji je sačuvao intimni karakter izvorne funkcije vile na mejama u njoj se još uvijek nalazi izvorno drveno pokućstvo izrađeno po skicama ivana meštrovića a izložene su brončane skulpture portreti članova njegove obitelji slika posljednja večera figure karijatida te dva portreta ivana meštrovića koje su izradili njegovi prijatelji vlaho bukovac i Gustav Likan. Soba za blagovanje u istinu pokazuje osjećaj doma. Tu su prikazi svih kiparevih najbliskih osoba koji su često zajedno ručali za velikim stolom smještenim na sredini prostorije. Sinovi Mate i Tvrtko, Kći i Marica. Zanimljivo je da portreti samog umjetnika pokazuju dvije različite dobi. Mladića i zrelog muškarca, kao što su neka od izloženih skultura njegovi rani a neke njegovi zreli radovi važnost blagovaonice nije samo memorijalna već i ambijentalna unutar velikog prostora vile pretvorene u galeriju ona je ostala zatvorena kao sjećanje na meštrovićev dom a svojim antiknim namještajem izvornim kaminom i spacijalnim karakterom stvara posebno okružje u kojem se prezentira kipar i njegova obitelj